Ja nisam više mladi gospod, pa sam zato zapravo. Evo i da se na tim. Hvala. Da, svi znaju, on bi se čak i naljutio ako bi neko drugi bio vrhunski prodavač magle. Dakle, znamo ko je prodavač magle, koji u Europi glumi velikog Europejca, ali kada dođe s ove strane Bregane, onda je to čovjek koji podržava dvostruke konotacije i sve ostalo drži. Dakle, čovjek koji je otpustio preko 30 ministara iz svoje vlade i to sve jednoga, gotovo sve jednoga, zbog kriminala ili sumnje na kriminal, priča o nekakvom poštenju i žao mi je ovih ljudi što će nakon nekoliko godina i dalje živjeti u kontejneru, dok HDZ zbog brzine, znate, oni uvijek imaju dobra opravdanja, zbog brzine i efikasnosti, ali čega, krađe, ukidaju natječaje za obnovu pod krinkom da je tako, da će tako obnova brže ići, ali brže će ići i novci njihove džepove. I onda umjesto da jedna cigla košta 20 centi, ona sada košta 20 eura i na taj način će se potrošiti svi novci, a obnovit ćemo tri kuće. Da je Zvončić biti kandidat za predsjednika SDP-a? Dogovorili smo se u stranci da do završetka europskih izbora nećemo govoriti o unutarstranačkim problemima. Mi smo velika hrvatska stranka, imamo svoj statut i mi ćemo nakon završetka europarlamentarnih izbora imati svoje sastanke i na njima će biti govora i o nekakvim mogućim budućim kadrovskim promjenama u okviru stranke. A naravno da svi ljudi, svi naši članovi jednakopravno mogu iskazati svoj interes da bi danas sutra postali predsjednici, potpredsjednici stranke, članovi predsjedništva ili glavnog odbora. Ali o tome sve treba biti strpljiv. Evo još 3 dana strpljenja pa ćemo i o tome. Hvala vam lijepo. Da svi izađemo na izbore jer u Europi se odlučuje sve. Odlučuje se u Hrvatskoj, odlučuje se u svim zemljama koji su u Europskoj uniji. Znači, ali poruku šaljem svim koji budu izabrani u Europski parlament, bez obzira na koju stranku, kojoj stranci pripadaju, da svi zajedno rade za dobrobit Hrvatske. Bez obzira da li to bili SDP, HDZ, bilo koja stranka, mi svi moramo raditi za dobrobit ljudi u Hrvatskoj. Jedino tako ćemo nešto, ako zajedništvo bude i u Europi, mi ćemo tako jedino nešto postići za naše. Hvala.